Za početak ove tiskovne bi samo par aktualnih stvari prošao. Kao što vidimo, u nekim susjednim zemljama se vojni rok, obvezni vojni rok se postavlja kao pitanje legitimno. I mislim da mi kao država isto trebamo oko toga početi razmišljati. A za početak bilo koje priče, mi kao Domovinski pokret smo predlagali osnivanje nacionalne garde i nekakvih pitanja kroz već dugi niz godina. Ali za početak bi s ovog mjesta zatražio od ministra Fuksa Janušića da sjednu i da pokušaju barem u program srednjoškolski staviti predmet neke kratke obuke, i to je nešto što se vrlo brzo može staviti na dnevni red i može biti funkcionalno za početak, da barem znaju nekakve osnove. Mi ne smijemo dozvoliti u slučaju nekakve ratne ugroze da naša djeca budu topovsko meso. Nemojte zaboraviti da između rata u Ukrajini i Hrvatske je samo jedna zemlja, znači Mađarska graniči sa Ukrajinom, a Hrvatska graniči sa Mađarskom.